Tom prigodom prezentiran je najnoviji broj časopisa Nova riječ, koji od 2013. potiče kulturnu komunikaciju, kako spram umjetnika u Vojvodini, tako i u matičnoj kulturi, i želi biti stožerna točka okupljanja kreativnih potencijala. Nova riječ plod je zajedničke suradnje Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata i Hrvatske riječi. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata redovito dolazi na Novosadski sajam knjiga, gdje čini nam se pozornica doista može pozvati sve one koji su ljubitelji pisane riječi na susret. Nama je susret zaista važan, jer i s manjim brojem čitatelja ponekad možeš uspostaviti kontakt, a taj kontakt mi radimo preko časopisa za književnost i umjetnost Nova riječ. Ovaj naš časopis ove godine slavi desetljeće svoga izlaženja i na 350 stranica u 10 poglavlja donosi doista aktualnu temu. Novinsko-izdavačka ustanova Hrvatska riječ prva je profesionalna institucija Hrvata u Srbiji. Osnovana je 2002. godine, a 2005. ustanova pokreće nakladničku djelatnost. Do sada je objavljeno 85 naslova. Uglavnom, naša uređivačka koncepcija se mijenjala, ali u principu je takva da je fokusirana na književno stvaralaštvo, na objave knjiga toga tipa. Naravno, do osnutka Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata bilo je i knjiga koje su dolaze iz sfere publicistike i znanosti, ali kao što sam rekao, fokus je na književnosti. Zadnjih godina smo ponosni na to da smo, da kažem, jači, snažniji fokus stavili na mlade autore u ediciji prve knjige, neslužbenoj ediciji, dakle, prve knjige, i tu objavljujemo knjige mladih autora do 35 godina. Na sajmu knjiga u Novom Sadu predstavljena je i knjiga Fragmenti, izbor intervjua 2003-2022, koja je objavljena u povodu 20. obljetnice od izlaska prvog broja obnovljenog tjednika Hrvatska riječ.